dolazimo od duhovnom učitelju primarno zato što je bhakta, ne zato što je institucionalna figura gurua. Jer osjećamo veliko nadahnuće i inspiraciju u djelovanju takve osobe. I naravno, čak i ako priđemo duhovnom učitelju zbog toga da bi bili srcano prihvaćeni član zajednice ili što god, to je okej. Ali uglavnom prilazimo duhovnom učitelju jer smo nadahnuti tom osobom. Nadahnuti smo zato što je ta osoba Krišna bhakta. I ima društvo takve osobe nevjerojatno blago. Društvo osobe nije dostatno samo kroz fizičku nazočnost, već kroz sljeđenje uputa takve osobe, kroz meditaciju i molbu za blagoslov takve osobe, kroz meditaciju na tu osobu, kroz Hari Nama Ananda Prabhu je davno napisao: čim se sjetiš duhovnog učitelja, automatski dolaziš na transcendentalnu razinu. Pokušaj napraviti eksperiment i meditirati na Guru Maharaja i vidjet ćeš koja je snažna poveznica tamo. Danas je to još jednostavnije putem različitih tehnoloških metoda, putem Facebooka. Na Facebooku je dobre strane, nije apsolutno negativno. Kroz medije, predavanja, kirtana, postoji puno dostupnih medija. I ako to učinimo svojom redovnom praksom, vidjet ćemo kako to djelotvorno. Jer tendencija uvjetovanog živog bića je prepustiti se vlastitim sposobnostima i snagama. Jer ja ću sad svojom inteligencijom ovo i onda ću ovo i ovako, baš jedan bhakta me kontaktirao sa nekim problemom i ja sam rekao: pa zašto ne moliš Krišnu na isti način kao što sad mene traži da ti ja pomognem, samo moli Krišnu. Dragi Krišna, molim te pomozi. U čemu je problem? U čemu je problem to napraviti? Kako? Pa ne znam kako ti to napraviti. Ne vjerujem da će mi to pomoći. Zašto vjeruješ da ću ti ja pomoći? Kako ti ja mogu pomoći? Jer je čisti bhakta Krišna tako funkcionira. I kada, možda nam je Krišna preapstraktan, ali Krišna bhakta nije. Jer imamo neki odnos. I kada mu priđemo: Guru Maharaj, molim te da mi blagoslov, da Krišna prava, molim vas, dajte mi, vi ste toliko moćni i snažni u svjesnosti Krišne, dajte mi inteligenciju, dajte mi milost da mogu napraviti nešto od svog života. Možemo vidjeti kako stvari funkcioniraju. Bhakti je primarno proces milosti. To nikako nije proces naših vlastitih sposobnosti, vlastite inteligencije i ne znam što već, vještina. Bhakti je primarno proces milosti. To nikako nije proces naših vlastitih sposobnosti, vlastite inteligencije